Naredna priča vodi nas u Orašje, gdje je tamošnja Matica Hrvatska obilježila 180 godina djelovanja. Između ostalog predstavljena je knjiga Fra Martina Nedića, izabrana epska djela. Fra Martin Nedić, prvi ilirac iz Bosne, rođen je u Tolisi 1810. godine i slovi za jednog od vodećih intelektualaca koji su živjeli u 19. stoljeću u Bosni i Hercegovini. Školovao se u inozemstvu i nakon povratka u domovinu u izuzetno teškim okolnostima pomagao je puku. Njegova je djelatnost bila višestruka, višestrana. On je bio i provincijal Franjevačke provincije Bosne i Srebrne, bavio se prosvjetno-pedagoškim radom, bavio se također i graditeljskim radom, bio je crkveni diplomat, književnik i franjevački povjesničar. On je bio nepravedno zapostavljen gotovo skoro više od pola stoljeća, a jedna sigurno od najznačajnijih prosvjetiteljskih osoba u BiH u svoje vrijeme. Izabrana epska djela prva je u nizu Fra Martinovih knjiga koju Matica Hrvatska namjerava tiskati. Ako gledamo književno-povijesno, najznačajnije ovo njegovo prvo djelo, Razgovor Vila Ilirkinja, i tu je on ostvario sve one ilirske ideje, postavio je temelje svojega književnog stvaralaštva. Naravno, ako gledamo književno-kritički, to možda nije njegovo najbolje djelo, jer je on kasnije razvio svoju književnu djelatnost i do duboke starosti objavljivaju književna djela. Fra Martin Nedić surađivao je s biskupom Josipom Jurijem Strossmayerom, kojemu je posvetio jednu knjigu, te je kroz svoje stvaralaštvo ostavio izniman utjecaj ne samo na književnost, nego i na svećenstvo. Bio je čovjek koji je prosvjećivao svoj, možemo reći jednostavno ne samo ilirac, nego prosvjetitelj. Jesmo li mi to Franjevci danas? Ne znam, ne bi se usudio reći da jesmo, u onom stilu u kojem je on bio. Da je bio jedan vrhunski pastoralac, ali i vrhunski intelektualac. Matica Hrvatska planira objaviti i druga izabrana djela Fra Martina Nedića, te iduća na redu knjiga izabranih prigodnica i počasnica.